Oko razloga zašto su ponovno Hrvati vraćeni u pritvor je između ostalog spekulacija da je stigla prijava iz Hrvatske. Znate li što o tome? Spominjalo se čak da je došlo iz desnih političkih krugova. Ja sam saborski zastupnik Mosta. Most je treća politička opcija u Republici Hrvatskoj. Pripadam ozbiljnoj grupaciji političara, narodnih zastupnika u Hrvatskom parlamentu i ne pada mi na pamet baviti se nikakvim špekulacijama, nikakvim kalkulacijama i nikakvim nekim žutilom. Tako da nemam nikakvog komentara i nemam šta tu reći. Što su za vas spekulacije? Pa evo, ovo pitanje koje ste mi postavili, dakle, je li netko od desnih političkih opcija prijavio? Možda bi to trebali pitati, ne znam, lijeve političke opcije ili političke centra. Nemam, političke opcije centra. Dakle, špekulacije. Most nema nikakve veze s tim. Molim vas, budite ozbiljni. Jeste čuli možda da je neko drugi? Ponovit ću još jednom, dakle, pripadam trećoj političkoj opciji u Republici Hrvatskoj koja je spremna preuzeti odgovornost za vođenje naše države. Ne bavimo se nikakvim špekulacijama, nikakvim zakulisnim igricama, kod Mosta je sve transparentno otvoreno i zato sam i stao ovdje ispred vas da odgovorim na bilo koja pitanja i po ovoj aktualnoj temi. Ne bavimo se s nikakvim igricama, nas to ne zanima. Ok, dosta ste se bavili tim slučajem, što uopće mislite o tome? Ako je točno da je došla sada ponovno... Mislim da je mala Hrvatska podijeljena u velike tabore i nekako da pripadam nekim teoretičarima zavjere, onda bih rekao da netko namjerno radi stalno neke tabore da se svađamo. Ljudi kad su u rovovima, onda otprilike ostane jedino pucati jedni po drugima, a morate izaći iz rovova u susret onom drugome da bi uopće mogli smisleno razgovarati. I mislim da bi naša zadaća bila fokusirati se snažnije na djecu. Ja sam otac dvoje djece, imam dvije kćeri. I držim da ako god razborito se pokušava baviti ovom problematikom, da mu u fokusu moraju biti djeca i dobro biti djece. Djeca su najranjivija skupina ljudi i kao da smo na to, cijelog društva, kao da smo na to zaboravili. I zato mislim da je vrlo važno dobiti odgovor na dva pitanja. Ja se samo s tim bavim u Hrvatskom saboru posljednjih nekoliko tjedana, 3-4 tjedna. Dakle, jesu li posvojena djeca sva u Republici Hrvatskoj i je li posvojenoj djeci dobro? Dakle, je li njima dobro? I naravno da institucije koje su nadležne za to, država, dakle kao takva, trebala bi dati odgovore na ta pitanja. I kad mi dobijemo odgovore na ta dva pitanja, jesu li sva posvojena djeca, dakle u Republici Hrvatskoj, i je li toj djeci dobro, e onda ćemo dobiti odgovore na koji način država, na koji način Republika Hrvatska skrbi o svojoj djeci. I mislim da smo to izgubili fokus, dakle, baš na djecu. A djeca bi nam trebala biti jedini fokus u svemu ovome, a sa svim ostalim bi se uistinu trebale baviti institucije, dakle, cijeli proces unutar pravnog sustava i oni na koncu će donijeti mjerodavne odluke. Ima li nešto zbog čega vi sumnjate da neka djeca nisu u Hrvatskoj ili da neka djeca nisu dobra? Pa pazite, dakle, do dana današnjega mi nemamo konkretne odgovore od nadležnih ministarstava, pravobraniteljice. Ovdje je bio saborski odbor gdje su sveučilišni profesori govorili o tome i postavljali pitanja. I mi nemamo te odgovore. Dakle, mi smo samo htjeli da ovako ispred mikrofona izađe nadležni ministar i da kaže, dragi građani, nemojte se ništa brinuti, sva posvojena djeca koja su u Republici Hrvatskoj su dobro. I meni, dakle, koji sam legalist i koji vjerujem u institucije, bi to bilo dovoljno. Meni osobno, sad govorim kao Marin Miletić, ali mi nemamo te odgovore. Mi nismo vidjeli, vi niste kao kolege novinari čuli uopće nadležnog ministra koji je stao ispred vas odgovorio na ovo krucijalno pitanje. Dakle, dva pitanja. Jesu li sva posvojena djeca u Republici Hrvatskoj? Je li toj djeci dobro? I nas samo to zanima. Mene ne zanimaju nikakvi fajtovi, nikakve podjele, nikakvo spiniranje, je li micanje fokusa s ovoga na ono. Mene samo zanima dobro djece. Pa, dakle, pokušat ću vam još jednom odgovoriti. Ako ja kao saborski zastupnik, treće političke opcije u Republici Hrvatskoj, tjednima postavljam vrlo jednostavno pitanje. Jesu li djeca dobro? Ako smo imali odbor, dakle, saborski odbor, na kojem je bilo nekoliko stručnjaka, sveučilišnih profesora, dakle, stručnjaka baš tog područja, i ljudi su postavljali isto pitanje i nisu dobili odgovor. Pa što vama kao novinarima to znači? Dakle, evo, ja predlažem vama da stvarno pozovete nadležnog ministra i da ga pitate samo ova dva jednostavna pitanja. I nakon toga ćemo svi moći biti mirni, ako je naravno sve u redu.
Hvala vam.